Veliki pozdrav svima, ja sam Elita Manojlović, NLP trener i javljam se sa NLP instituta u Zagrebu, gdje svaki tjedan snimam po jedan video koji će vam biti koristan da unaprijedite vaš život i posao. Današnja tema je itekako važna za sve nas i itekako može unaprijediti život i posao. I tema koja je izuzetno zastupljena i vama jako, jako poznata, jedna top tema na našim prostorima, a to je tema koja može stati u jednu rečenicu, jednu ključnu rečenicu koja je jako važna i kojom ćemo se danas baviti, a to je rečenica nisam dovoljno dobar ili nisi dovoljno dobar. Vjerujem da velika količina vas ovu rečenicu jako puno puta čula u svom životu, što u djetinjstvu, što u svom odrastanju, što danas u odrasloj dobi, kada se možda samo promijenila osoba koja tu rečenicu govori. Nekad su to govorili vaši roditelji, možda odgajatelji, možda ljudi sa kojima ste bili u kontaktu, neki članovi obitelji, nije bitno, a sada, nažalost, govorite sami sebi. Dakle, program nisi dovoljno dobar, rečenica koja je jedna od najzastupljenijih rečenica na našim prostorima. Živimo na prostoru na kojem je jednostavno bilo važno da dijete napreduje na način da mu se kaže da nije dovoljno dobar, da bi bio još bolji. I iz tog razloga jako puno ljudi koji su stvari dobri, koji u stvari ostvaruju dobre rezultate, koji u stvari imaju dobre vrijednosti, koji imaju puno, puno kvaliteta u sebi i oko sebe, ipak misle da nisu dovoljno dobri, jer je to neka vrsta motivacije na koju su jednostavno navikli i koja ih na neki način goni da idu naprijed. Međutim, ono što vam želimo osvijestiti današnjim videom jeste i to da rečenica koju ste možda slušali jako često u djetinjstvu je postala nešto normalno i postala je nešto što vas na neki način u životu motivira da idete naprijed. Međutim, da je ta motivacija, iako ona postoji, jedan posto vaših mogućnosti koje nosite u sebi, a koje su zablokirane zato što imate tu rečenicu nisi dovoljno dobar. Ja moram priznati da je veliko iznenađenje za mene bila spoznaja u radu sa ljudima na ovim prostorima, pričam sada o Hrvatskoj, kada sam shvatila da najveća količina ljudi upravo je tako odgajana da mora biti najbolji ili najbolja, a da nikad nije dovoljno dobar ili dobra. Dakle, kada pogledamo na te dvije rečenice, dvije tvrdnje i dva moranja, dvije naredbe koje velika količina ljudi živi, ja mogu misliti koliko je to i motivacije i krivnje i unutarnjeg konflikta i neke tuge i neke nemoći i moći svega u čovjeku. Ja znam da je to nešto što s čim ste se možda jednostavno poistovjetili, da se tako mora živjeti, a možda u ovom trenutku niste toga niti svjesni, pa ćete tek osvijestiti. Ali jako je važno da osvijestite ono što uvijek govorimo, svi mi koji pričamo duhovnost, modernu psihologiju i općenito što god da, čemu god da pričamo, da se radi o nekakvoj svijesti, rastu, radu na sebi i tako dalje, jeste da
sve ono što mi govorimo, izgovaramo ili ono što govorimo u sebi kreira naš život u nama i oko nas. I ona rečenica nisi dovoljno dobar koju je nekad izgovarao netko, sada u odrasloj dobi, nažalost, izgovarate vi sami sebi u svom unutarnjem dijalogu. Možda taj netko to više ne radi. Sada to radite vi. Ono što jako želim da osvijestite ovim videom jeste prva činjenica da s tim da niste dovoljno dobri, da uvijek sve morate i morate biti najbolji, ostvarujete 1% svog potencijala. Zato što vam je to ono, znate ono kad je struja protiv vjetra, pa nema, kako bi vam rekla, otpor protiv otpora. Nema mogućnosti za nekakvim pogonom, jer je stalno jedno protiv drugog. To je prva stvar. I da osvijestite da ako pustite jedno ili drugo, da će se dogoditi čudo. Da će iz vas izaći jedna velika količina vaših resursa, vaših sposobnosti, vaših kvaliteta, koje će omogućiti da onda postignete puno, puno više. Prvo da se osjećate dobro, da se osjećate energičnije, optimističnije, da o sebi mislite dobro, da počnete zračiti, da bolje izgledate, da vas ljudi vole, da, znate ono kad kažete dobro, da neko dobro zrači, prvo to će se dogoditi ako pustite jedno ili drugo. To je prva stvar. A druga stvar, molim vas da osvještavate svoj unutarnji dijalog. Sve ono što govorite sebi kreira svijet oko vas. A ono što se događa najčešće je da ste fokusirani na ono što se događa, jer težite ka određenim rezultatima koji će pokazati da jeste dovoljno dobri. Dok istovremeno sebi govorite nisam dovoljno dobar, nisam dovoljno dobar, nisam dovoljno dobar. I opet imate vjetar protiv struje. Što je važno jeste da prebacite fokus iz vanjskih uvjeta na unutarnje. I da primijetite to što je to što govorite sebi. Što je to što govorite sebi svakodnevno. Dakle, tijekom dana sjetite se 2, 3 puta kad imate par minuta slobodno. Da iz onih misli koje šiju svega što se dešava oko vas i vašeg fokusa na vanjske događaje, prebacite, u jednom trenutku zatvorite oči i prebacite fokus na unutarnje procese. Da vidite što se događa u vama i da čujete što sebi govorite. Čujte što sebi govorite. Zapišite te rečenice i počnite govoriti to što govorite sebi svijetu koji imate u uredu. Govorite svijetu koji imate u uredu ili doma to što govorite sebi 3 dana intenzivno. Kad god pogledate u taj cvijet, recite mu to. I promatrate što se događa sa cvijetom. I primijetite što ćete vi dobiti od tog cvijeta kad mu to tako govorite. Nakon 3 dana sigurna sam da će cvijet početi padati. Bez obzira jeste li mu dali hranu, vodu, toplo, hladno, sve što njemu treba, što za njega hrana znači, što za njega život znači. Jeste mu dali svjetlo, jeste mu dali toplinu, jeste mu dali šta god ste mu dali. Ali ako ste mu dali te rečenice, ono će početi padati.
jer ste mu dali određenu sugestiju, dali ste mu određenu naredbu kako da on počne da se osjeća, kako da on počne da se ponaša, šta da isproducira sa sobom i oko sebe. Dakle, prestaće taj cvijet da bude lijep, prestaće da zrači, prestaće da daje ono što inače daje, svu dobrobit. I onda prestanite tom cvijetu četvrti dan govoriti to što govorite sebi. I počnite mu govoriti upravo suprotno. I istovremeno mu dajte sve što mu treba, osim toga. Dajte mu i vodu, dajte mu i svjetlost, dajte mu i sve i dajte mu još i tu ljubav. Dajte mu, recite mu da je dovoljno dobar, recite mu da ga volite, recite mu sve suprotno od onoga što ste mu govorili prvi put i od onoga što vi govorite sebi u svom unutarnjem dijalogu. I primijetite koja promjena će se dogoditi sa cvijetom. A onda to jednostavno počnite raditi sa sobom. Prestanite govoriti sebi da niste dovoljno dobri. Prestanite govoriti sebi da pored toga niste, morate biti najbolji. Odlučite se. Hoćete biti loši, da nije. Hoćete biti onaj koji nije dovoljno dobar. Ili ona koja nije dovoljno dobra. Ili ćete biti najbolji. Pustite jedan od ta dva programa. Ali primarno prestanite govoriti sebi u unutarnjem dijalogu da niste dovoljno dobri, jer šta s tim radite? Radite sebi puno više od onoga što ste uradili ovom cvijetu za kratko vrijeme. Zamislite koliko godina vi sami sebi govorite. Ono što su neki nekad rekli, tko zna iz kojeg razloga, sa najboljom namjerom, i ono što ti neki više ne govore ili možda više nisu živi ili šta god. Ali puno važnije od toga što to čini s vama. Svijestite to, molim vas. Promijenite unutarnji dijalog svjesnom odlukom. Počnite sebi govoriti dobre stvari u unutarnjem dijalogu. Polako, polako, neće biti lako. Kad kažeš sebi da nisi dovoljno dobar, a unutar sebe imaš ta čvrsta uvjerenja, neće biti jednostavno. Ali kad izgovoriš jednom, drugi, treći, četvrti, peti put, da ćeš početi primjećivati svijet oko sebe i dokaze za to. I počet ćeš rasti. To je jedan način kako ćete sebi pomoći i poslu u životu. Vjerujem da puno u poslu sebi govorite da niste dovoljno dobri. U životu još više. Počnite od toga. Ako vam treba neki dublji rad na sebi, naravno, tu sam. Ima puno programa, ima puno mogućnosti, a malim koracima i svojim tempom na ovaj način možete doista promijeniti puno toga. Probajte. Sretno.